to će se Varaždinu događati sve češće i češće. Evo, neki dan sam primio pismo, intenciju organizatora za svjetski skup puhača koji se svake dvije godine održava i uglavnom se održava u Sjedinjenim Američkim Državama. Želja organizatora da 2025. bude u Varaždinu. E sad, obzirom da oni nutra nude, odnosno najavljuju ogroman dolazak ogromnog broja glazbenika, pratnje, pa i industrija ta koja prati, znači, proizvođači instrumenata. To su stvari koje, to je samo jedno događanje. Onda imate ovako naša natjecanja, gdje kad razgovaram sa roditeljima, sa profesorima, onda dolazim do informacija da su smješteni stvarno i daleko, ne tak blizu Varaždinu. Jednostavno morat će se razmišljati o tome da se u Varaždinu, po meni, stvore uvjeti, kapaciteti za neka takva događanja.